Kad ti je cijeli svijet igra, nije teško pronaći prijatelje. Ovo je Prvi B. Prvi B sve radi zajedno. Igre, druženje, učenje, pa čak i sitne nepodopštine. Nastavnici često zovu i razred s lopticom. Kad ne žice u prijatelje, da im objasne matematiku. Odlično igraju nogomet ili picigin, ali vole provoditi vrijeme na mobitelima, naravno. Neki su počeli stjecati prijatelje u virtualnom svijetu. Ondje ipak postoje savršeni ljudi. Čak se i nove ljubavi pronalaze pod tom maskom. Like, smile, cringe. Ponekad imam osjećaj da se Prvi B pretvara u hrpu maski, emotikona. Da više nemaju lica, da me ne čuju, da nisu prijatelji. I da njihova loptica za igru gubi bitku s virtualnim svijetom. Ali živim u nadi da će i te maske jednom pasti.